U Draženovu domu raste ponajveći talent hrvatske košarke i tekako poznata prezimena. Roko Prkačin svoja 203 cm visine naslijedio je od oca Nikše, a u bilježnice brojnih skauta upisao se prošlog ljeta odvevši Hrvatsku do naslova europskih kadetskih prvaka i pritom zasluživši titulu MVP-a prvenstva. Sa samo 16 godina prije nekoliko mjeseci debitirao je i za prvu momčad Cibone. Pa od malih nogu sam tu uvijek bio u ovoj dvorani, pogotovo zbog oca i svega. I stvarno nevjerojatno osjećaj kad cijela ekipa skače samo kad ja uđem u igru i svi sretni i svi se smiju. I baš zahvaljujem svima što su mi dali priliku i podržavaju me najbolje što mogu. 400 kilometara južnije na splitskim Gripama odrasta još jedan košarkaški dragulj slavnog prezimena. S 202 cm Ivan Perasović već je nadvisio oca Velimira, a nakon što je s Prkačinom osvojio europsko kadetsko zlato i on je kao 16-godišnjak nedavno debitirao za seniore žutih. To je bio odličan osjećaj, pogotovo pred splitskom publikom koja je bila izvanredna, baš me iznenadila. Baš sam jedva čekao da igram pred takvom atmosferom i stvarno se isplatilo, bio jedan odličan osjećaj. To mi je dalo snage da igram bolje. A kako biste vi bolje upoznali ovaj dvojac krilnih igrača, suočili smo ih s istim pitanjima, pa krenimo redom. Smatram da smo mi generacija koja jako željna radi, koja je jako ambiciozna i koja baš želi vratiti hrvatsku košarku na staru slavu i zato smatram da ćemo mi baš uspjeti u seniorskoj košarci. Ja mislim da tu nije problem preokrenuti, samo je pitanje vremena kada ćemo mi to uspjeti preokrenuti. Obožavam Luku Dončića. Luka Dončić mi je sad u NBA glavna atrakcija za gledat. Gleda najbolje u svakoga, pokušava pomiješati, ali da mora odabrati mnogi igrača kojeg bi izdvojio, to je Kobe Bryant, njegov stil košarka mi se najviše sviđa. Malo je kritičan, ali hvali, on je tu dosta realan i puno mi pomaže i uvijek mi daje neke savjete, zna ponekad biti dosadan, zna da mi to samo pomaže. Uvijek je tu prvi koji će mi dati kritiku, a i prvi koji će me pohvaliti kad baš nešto dobro napravi. Stari baš nije u formi, pa nije baš pošteno da igramo 1-1. Igrali smo i to duše, ja sam ga dobio, ali nije baš pošteno da nisu pravedni uvjeti. Ne može više igrati dvoboje jer njega uvatila leđa, on se sad više ne može igrati kao nekad. Ali prije kad bi igrao, kad sam bio manji, nikad ga nije mogao dobiti, onda sam bio mali. Sad smatram da bi ga mogao dobiti, ali on kaže da ne bi, ali nikad neće mu dati jer ga boli leđa. Osim Splita, uvijek mi je bio san obuti dres Los Angeles Lakers, sam je to bio uvijek najdraži klub. Ja uvijek kod dijete sam Efes, zato što moj tata igrao Efesu 4 godine i ja sam uvijek kod dijete i od dan danas Efes. A smatram da je Prkačin najtalentiraniji igrač u Europi. Jednostavno, njegove fizikalije, želja za rad i talent je nešto što se rijetko viđa. Karakteran i baš pun srca i odličan šuter, stvarno odličan šuter. Ali mislim da me još uvijek ne mogu dobiti 1-1. Zdrava konkurencija i samouvjerenost mogu im biti samo od koristi dokle god s obje noge čvrsto stoje na zemlji, jer tada će i na parketu letjeti više.